Molitva za jedinstvo kršćana održala se večeras u Dubrovačkoj katedrali. Zajedničku molitvu predvodili su predstavnici Katoličke i Pravoslavne crkve. Naime, od 18. do 25. siječnja se tradicionalno u Katoličkoj crkvi posvećuje molitvi za jedinstvo svih kršćana. Ova se osmina slavi i u nekim drugim kršćanskim crkvama. Začetnik molitvenog pokreta je američki anglikanski svećenik Pavao Watson. Pa svakako da svaki čovjek koji je hrišćanin ili kršćanin, kako god da kažemo, treba da ima jednu veliku težnju da svi budemo jedno. Mislite da će ova molitva znači pomoći tom jedinstvu? Pa nadam se, da ne mislim ne bi bio tu.